Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan ljetni džir. Pripremili smo vam zabavne priče o ljudskosti, umjetnosti, plesu i zabavi, a naučit ćete ponešto i o zdravlju. Stoga se udobno smjestite jer još jedan ljetni džir počinje upravo sada. U današnjem ljetnom džiru vam donosimo: kako žive SOS roditelji u SOS dječjem selu Hrvatska, kojima je zadaća dati bezuvjetnu ljubav djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi? Kakva je bila atmosfera u Letovaniću, selu pokraj Kupe, gdje se održala 15. utrka kupskih čamaca od Staroga Broda do Letovanića? Petrčane su okupirali plesači iz zemlje i inozemstva. Plesao se ples kizomba. Ostanite s nama. SOS dječje selo Hrvatska u potrazi za novim SOS mamama. Mjesto je to odrastanja za brojne generacije kojima je potrebna odgovarajuća roditeljska skrb. U dirljivoj atmosferi u zelenilu Lekenika saznali smo kako izgleda život jedne SOS mame. Što je ljepše no pružiti ruku pomoći djetetu? SOS mamama u SOS dječjem selu Hrvatska, to je životni poziv. No 70 djece u selu u Lekeniku u potrazi je za novim SOS roditeljima. Jedna od brižnih SOS mama je Iskra Božičević-Knežević, koja je do sada odgojila 13 djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi i tako im u veselim i onim manje veselim trenucima odrastanja bila sigurna luka. Kako to da ste se odlučili biti SOS mama? Pa ja sam dugo u stvari promatrala rad ovog sela, gledala djecu kako se igraju, uživjela ovdje u Lekeniku, radila sam u jednoj korporaciji i nekako mi se činilo da je ovaj posao prirodniji, smisleniji. Da, nisam više mogla sjediti, znači, za računalom 8 do 10 sati i htjela sam nešto što je prirodno, znači što je vezano uz djecu, i to me od uvijek privlačilo u stvari u životu. I evo ukratko. Koliko imate djece ovdje? Sada imam ovdje 5 djece. I kakav vam je odnos s njima? Pa odnos nam je isto kao što vam je i majka, znači u svojoj biološkoj obitelji. Nema neke razlike. S njima živim, ovo nije moj posao, ovo je moj poziv. Znači ovdje radim, dosta je djece već prošlo, evo kroz taj jedan period od kad radim ovdje. Danas smo imali jednu svečanu, znači, oproštaj od djece koja su završila 8. razred. To nije oproštaj, on samo odlazi u srednju školu, znači odlazi u zajednicu mladih, iako ja njemu još uvijek ostajem SOS majka. Znači nastavit ćete od nas? Da, nastavljamo, imam već, znači, kako bi rekla, punoljetnu djecu, neku u sretnom braku, neki rade, imaju dobar posao, unaprijeđeni su nedavno, povećana im je plaća, zadovoljni su, samostalni. I to su moja punoljetna djeca. Sad očekujem da budem i možda i SOS baka. Aj, uskoro. Ja se tome nadam. Da, nije još čestitka, ja se tome nadam. I znači, odnosi su kao i što svaka majka. Ujutro se budimo zajedno. Da. Pusa za dobro jutro, doručkujemo zajedno i oni jedni drugima pomažu. Nema ovdje da se očekuje sve od mene, znači. Starije dijete će uvijek staviti, ne znam, pahuljice mlađem djetetu uz dijelicu. Stol je uvijek pun, uvijek nas je puno. Kroz cijeli dan, od škole, doktora, znači pregleda, logopeda, sve ono što je potrebno na djetetu. Imamo malo kazalište bajki koje pohađaju naša djeca, literalnu grupu, školu za gitaru, tečaj gitare. Da. Znači vi ovdje živite od 0 do 24. 0 do 24. Stalno je u kući neki moving, nema stajanja. Jel imate svoj osobni život, ljubavni, prijateljski, možda svoju djecu? Da, to ne volim kad me pitaju, zato što bi morala reći nešto, ali imam svoj život. Imam slobodnih dana, imam godišnji odmor. Znači, imam pse, imam 2 psa u kući, znači, djeca ih isto vole, oni su dio naše obitelji. A imam i ljubavni život, da.
I imam dva biološka sina. Uh-huh. Znači oni su već evo jedan punoljetan, a jedan skoro pa punoljetan. Imaju li oni odnos sa vašom SOS djecom? Imaju, imaju. Ovaj koji još nije skoro punoljetan, evo on je odrasao sa djecom kao da je njihov uh-huh. brat. Uvijek je sve bilo koliko njima, toliko i njemu, koliko njemu, toliko i njima, i stvarno su ona jedna super klapa. Ima li teških trenutaka? Ima, ima jako teških trenutaka. Danas je težak trenutak, znači danas su i suze i smijeh, jer smo proveli neko vrijeme zajedno, on odlazi u svoj život, odlazi na neki novi zadatak, kako bi rekla, sad je ta srednja škola na da. Redu, ali mi smo uvijek zajedno, na istom putu. Mm-hmm. I na onim lijepim trenucima i na onim teškim trenucima, mi ih proživljavamo svi zajedno. A ko vam pomaže u ovim trenucima? Mm-hmm. Vidim da imate ovdje SOS tete. Imamo. Da, imamo SOS teta koja radi na 8 sati, prvu znači smjenu odrađuje koja je od 8 do 4 ili od 12 do 8 i ona preko tjedna radi i ona mi zaista puno pomaže mm-hmm. jer velike su potrebe, recimo ja evo danas već poslije podne moram ići na neke preglede kod doktora i neko mora ostati s ovom ostalom djecom u kući, ne vučem ih uvijek sve zajedno. Da. Nekad oni trebaju svoju individualnu pažnju. Evo, trebaju uskoro i nove SOS mame doći mm-hmm. ovdje, pa kome biste preporučili ovaj posao? Da li biste ga preporučili za početak? Bi, preporučila bi ga. Ja zaista iskreno i svi koji me poznaju znaju da je meni ovo najbolja odluka u životu što sam ovdje došla. I unatoč teškim trenucima, razmišljam samo o sretnim trenucima i pamtim mm-hmm. sretne trenutke, bi preporučila bi ženama koje žele... A ne samo ženama i muškarcima, koji žele znači obogatiti svoj život, obogatiti sa nekim smislenim ciljem u životu, jer odgojiti nekoga, vidjeti u tom djetetu da sam ja bila njegovo ogledalo i u njemu, u njoj, u tom djetetu vidjeti znači neke navike, dobre, a možda i neke loše navike koje od mene pokupilo i kad vidim da sam ja bila ogledalo tog djeteta i da je ono povuklo nešto od mene, da sam ja sebe dala, ja sam sebe dala, ja mislim da je to najljepša, najljepši trenuci u životu koje možemo doživjeti. Kako djeca odrastaju, tako s njima i njihovi SOS roditelji, pa se u Lekeniku traži još novih SOS mama. Tako je, tražimo nove SOS mame, prije svega neke naše SOS mame i SOS tete polako odlaze u mirovine, kako što je nekakav životni krug, životni ciklus ide, tako da tražimo i nove SOS mame koje će se pripremiti za neke nove generacije, a ono što nam je prije svega važno je da od uvjeta imaju minimalno srednju stručnu spremu, te da su spremni živjeti i raditi u SOS dječjem selu. A sve ono ostalo negdje ulazi u kategoriju onog majčinstva koje možemo najbliže povezati sa brigom, njeznošću, sa potrebom da se ovoga nekome da ljubav. I s druge strane, onaj odgojiteljski dio koji znamo da bi generacije ispravno stasile, treba biti i tolerancije, i strpljenja, i puno, puno, puno truda da bi onako one prave vrijednosti životne ušle. Iz SOS dječjeg sela dodaju kako žele doći do osoba koje traže posao, koji će ih ispuniti i koji će imati smisla, uz okolinu punu podrške i poštovanja. Za poziv SOS mame možete se prijaviti na e-mail posao@sos-dsh.hr ili na broj telefona 01 461 0066. A više informacija možete saznati na službenoj web stranici SOS dječjeg sela Hrvatska. Zagrepčani će ove jeseni imati priliku uživati u radovima slavnoga američkog dizajnera Miltona Glazera, a njegovi radovi bit će izloženi na čak tri lokacije. Ispred škole primijenjene umjetnosti i dizajna u suradnji sa Botaničkim vrtom, zatim u Muzeju za umjetnost i obrt te u Muzeju suvremene umjetnosti.
Zajedničkim izložbenim programom kulturnih institucija u Zagrebu se obilježava godišnjica smrti jednog od najznačajnijih svjetskih dizajnera Miltona Glazera. Milton Glazer, izložba plakata na otvorenome, otvorena je vani ispred škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Zbog posljedica potresa, umjesto u izložbenom salonu Izidor Kršnjavi, umjetnost je izašla izvan institucija. Ova izložba konkretno Miltona Glazera je veliki projekt, znači između naše škole, Botaničkog vrta, Muzeja suvremene umjetnosti, Muzeja za umjetnost i obrt, i ovo je u stvari otvaranje kompletnog toga, ajmo reći na neki način, festivala Miltona Glazera, kojim obilježavamo godinu dana od njegove smrti i njegovo uopće djelo. A znači tijekom tog izlaganja ispred škole smo jako dobre kritike dobili od lokalnog tu stanovništva, stanara okolo, bivših učenika, prijatelja, kolega, i svima se to jako svidjelo, s obzirom da je ovo dosta jedan frekventni dio trga, a izložba na ovaj način je tako odmjerena da znači nije ni prevelika ni premala, ta manje nešto za pogledat u prolazu da malo čovjeku osvježi, ajmo reći, šetnju kroz grad. Izložba plakata na otvorenome i izvan okvira sjajan je način da se umjetnost približi široj publici. I mislimo da je to u stvari jedan jako dobar, ajmo reći, dobra strategija približavanja umjetnosti. Ona umjetnost dođe u stvari vama u onom momentu kad ste ju baš spremni primiti, jer imate vremena, čekate tramvaj ili idete popiti kavu. Umjetnički rad Miltona Glazera globalno je poznat, a publici je najpoznatiji njegov ikonički logo I Heart New York. Preko njegovih plakata, od kojih je najpoznatiji plakat za Boba Dylana, koji savršeno pokazuje njegov eklektični ilustrativni pristup radu, a isto tako kroz ove razne izložbe vidjet ćemo i druge aspekte Miltonovog rada, ono kao što su korporativni identiteti, plakati koje je radio za škole itd. Ne bih nikako zanemarila niti njegovu ulogu kao učitelja, ovdje ne govorim samo preko 60 godina njegovog rada sa studentima, nego neke vrste duhovnog učitelja svi u nas u struci, kojima je uvijek nastojao pokazati da je dizajn sila koja može promijeniti svijet na bolje i da dizajner treba zapravo biti duboko društveno angažiran. Nakon Zagrebačke škole primijenjene umjetnosti i dizajna, rad Miltona Glazera bit će predstavljen u Muzeju za umjetnost i obrt. 22. rujna uslijedit će otvorenje izložbe vizualnih identiteta. Riječ je u stvari o dizajnu vizualnih identiteta američkih tvrtki, prvenstveno ja bih rekla njujorških tvrtki. Inače, Milton Glazer bio je veliki ljubitelj Njujorka, oduvijek je živio u Njujorku, rođen je u Njujorku i umro je u Njujorku. Konačnici napravio je I Love New York znak, ali bio je konstantno, znači od početka svog profesionalnog rada, uključen u život Njujorka. Znači, radio je veliki broj znakova i logotipa za mnoge njujorške restorane, na primjer. Radio je strašno puno za muzičku industriju koja je djelovala u Njujorku i gotovo da možemo reći da je bio kroničar Njujorka. Recimo, kroz njegov rad zaista se može oslikati ta američka i svakodnevica, ali ovaj glamurozniji dio, ako hoćete, njujorškog života kroz ove velike poznate svjetske restorane, kao što je bio recimo Widow's on the World, to je bio restoran koji se nalazio na vrhu Twinsa, koji je tada i uništen u onom terorističkom napadu. Tijekom rujna i listopada, Glazerova umjetnost naći će svoje mjesto u Muzeju suvremene umjetnosti kroz izložbu plakata i projekciju filma. Naš muzej također je primio donaciju plakata Miltona Glazera, koje je posredovao gospodin Mirko Ilić, a gospodin Krešimir Penavić zapravo također je bio donator. I nama je to također vrlo važno, mi također imamo zbirku dizajna, a Milton Glazer imao je 70. godina u našem muzeju izložbu. Tako da postoji jedna duža veza sa Miltonom Glazerom i Muzejom suvremene umjetnosti. Čelnici kulturnih ustanova iznimno su ponosni što će ugostiti radove ovog eminentnog umjetnika. Imati takvog poznatog, važnog, utjecajnog autora u svojim zbirkama povećava naravno i vrijednost zbirke, ali isto tako daje komparaciju koliko su dobri naši dizajneri, ja bih rekla.
Suvremena umjetnost ne može se razvijati samo u nacionalnim okvirima. Suvremena umjetnost uvijek je međunarodna. I tako je koncipirana i zbirka Muzeja suvremene umjetnosti. Uvijek skupljamo naše, ali i strane autore. Kroz tri izložbe domaća publika moći će se upoznati s preko 80 reprodukcija plakata selektiranih iz Glazerovog velikog opusa i s 80 izvornih plakata iz donacije tematski vezanih za škole i fakultete. Unutar izložbe prikazat će se i 100 dizajnerskih minijatura. Veliki broj Siščana i zaljubljenika u Kupu okupio se na manifestaciji Kupske noći, no Kupa je bila i u središtu događanja u općini Lekenik, gdje je kao dio manifestacije Letovanić, selo pokraj Kupe, održana i 15. utrka kupskih čamaca od Staroga Broda do Letovanića. Još jedna manifestacija Kupske noći održana je u Sisku u samom središtu grada, na šetnici Slave Štrigla. Posvećena je ljubavi Siščana i Kupe koja je trajna i neuništiva. I ove je godine manifestacija ponudila posjetiteljima pregršt sadržaja. Kupske noći su jedna od najljepših, najznačajnijih kulturno-zabavnih manifestacija u gradu Sisku. Ovo su 7. na jednoj od najljepših šetnica. Šetnici Slave Štrigla uz rijeku Kupu. Održavaju se uz bogat program. Kupske noći i ove su godine bile u znaku kulture i umjetnosti u javnom prostoru. Nedostajalo nije zabavnih događanja, a programi su bili namijenjeni svim generacijama. U Šikljadu, utrku kupskih čamaca Šiklji, održana je i Kupska alka, za čiju su organizaciju tradicionalno bili zaduženi hrvatski branitelji. Alka Kupska u okviru kupskih noći je jedna tradicija koja treba živjeti ne dok smo mi, nego i poslije nas. Isto kao što i Sinj ima, zašto ne bi imali mi? Mi imamo rijeku, oni nemaju rijeku, ali imaju nešto drugo. Mi imamo rijeku i trebamo rijeku poštivati, trebamo prirodu poštivati i zato smo tu. Siščani vole Kupu, Siščani vole manifestacije, vole i dobru gastro ponudu i dobru kulturnu i dobru glazbenu ponudu. Jedino što smo morali za 11.9. odgoditi je aero show, jer oni ipak moraju imati idealne vremenske prilike i uvjete da dolete, jer su nam dolazili avioni i letači iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, i Austrije i Mađarske, ali 11.9. će biti festival piva, tako da neće biti nikakvih problema da uživamo i u preletu ispod Kupskog mosta i u aeroshowu. U organizaciji Kupskih noći uz građane Siska i branitelje iz kluba Vrbina sudjelovali su i Udruga Lađara te Udruga Lađarica Sisak, Gradska galerija Štrigl, Ronilački klub Sisak, Hrvatska gorska služba spašavanja i mnogi drugi. Alkara i druga utrka. Uobičajeno start u Starom Brodu u naselju na području općine Lekenik označio je početak sada već 15. utrke kupskih čamaca. Bila je to ujedno i 5. utrka hrvatskih branitelja i 3. utrka ženskih posada Stari Brod Letovanić. Ove godine je utrci dodana još jedna kategorija, Kup općine Lekenik. Organizator utrke je općina Lekenik, odnosno turistička zajednica općine. Ove godine, kao i prošle, puno ekipa, 26 ekipa se prijavilo, prošle godine ih je bilo nešto malo više, ali možda evo danas zbog malo lošijeg vremena imamo nešto manje ekipa, ali možemo reći da smo zadovoljni, da ekipe dolaze iz cijele Hrvatske, znači od praktički od Dubrovnika, možemo reći do Vukovara, i ekipe koje su, možemo reći, i kvalitetne. Evo, dakle, Letovanić, najopjevanije selo Sisačko-moslavačke županije, ovakve manifestacije zaslužuju puno veću nacionalnu pozornost nego što imaju do sad. Ali evo, s obzirom da lagano prelazimo sa 15. pa onda nagodnu 16. očekujemo za koju godinu je 18. utrka, dakle, kupskih čamaca, punoljetnost same ove utrke. Vjerujem da će dotad, dakle, biti ova utrka prepoznata i od strane Hrvatske turističke zajednice. Ono što je zajedno sa načelnikom Perovićem, turističkom zajednicom i svim ovdje koji zaista iz godine u godine ovu manifestaciju dižu, treba ih podržati i evo zbog toga sam i danas ovdje. Manifestaciju koja se održava kao dio proslave Bartolova posljednjeg vikenda u kolovozu
godinama podupire i Sisačko-moslavačka županija. Sisačko-moslavačka županija već tradicionalno podupire Bartolovce susrete u Letovaniću. Dakle, imamo spuštanje čamaca, jedna turistička manifestacija, vrlo bitna za ovaj kraj, iako su fokusi uprave županijske vezani za sanaciju mjera, uglavnom sanacije mjera stradalih u potresu, ali također i u ovom segmentu pripomažemo razvoj turizma, život ne smije stati, život mora ići paralelno i sa obnovom, stoga puna potpora i do sad, a tako će biti i u budući. Nagradni fond ovogodišnje utrke iznosio je čak 30.000 kuna. Ove godine kao i prošle, glavna nagrada je klasični kupski čamac, ali isto tako i auto prikolica. Osim toga imamo kao drugu nagradu drveni kupski tradicionalni naš čamac i niz drugih evo bogatih nagrada. Manifestacija ima i turistički karakter i naravno sportski. Želimo na ovaj način privući što više turista na područje općine Lekenik, što evo u zadnje vrijeme i uspijevamo. Tradicionalna utrka kupskih čamaca duga je 5,5 km, a ekipe su bile sastavljene od 4 veslača. Slijedi kratki reklamni blok, stoga ostanite s nama. Petrčane su okupili plesače diljem svijeta i Hrvatske. Plesala se kizomba, ples na festivalu pod nazivom Kizadar Paradise Festival. Ovaj zanimljivi svijet porijeklom iz Angole osvojio je svijet, a čini se uskoro će i Hrvatsku. Festival je prvi puta održan u Petrčanima i Zadru, a sve zahvaljujući Zadranki Ivani. Početkom rujna kompleks hotela Pinija u Petrčanima okupiralo je 100 plesača iz zemlje i inozemstva. Plesao se kizomba ples na festivalu pod nazivom Kizadar Paradise Festival. Ovaj zanimljivi ples podrijetlom iz Angole osvojio je svijet, a čini se sve više osvaja i Hrvatsku. Nakon Rovinja festival se prvi put održao u Petrčanima i Zadru, zahvaljujući Zadranki Ivani. Festival je međunarodni, znači ima nas stvarno sa svih strana svijeta, a ples je kizomba koja je nastao u Africi, u Angoli, spajanjem njihovih tradicionalnih plesova, tanga, pa i utjecaj nekih drugih plesova i sada se proširio po cijelom svijetu. Znači imamo kizomba festivale po cijelom svijetu, a sada napokon i u Hrvatskoj. Naravno, ne bi ni festivala bilo da nije i ljubavi prema plesu, a što je uopće kizomba? To je ples u paru koji onako izvana izgleda da je spor kao neki sendiš, ali ima puno, jako je važan muzikaliti, čut muziku, interpretirat muziku. I ima puno malih pokreta koji stvore nakon jedan lijepi osjećaj u tijelu, opuštajući, kao neka meditacija, zen. Za početak, početni koraci nisu preteški, kasnije kako čovjek želi napredovati, ima puno toga za učiti, ali za početak se vrlo brzo propleše onako osnovno. Pa ja sam se zaljubila u taj ples kad sam pohađala druge međunarodne festivale, upoznala ljude iz Francuske, mi imamo prekrasnu zemlju koja ono, ima za ponuditi ljepote i lijepa mjesta za plesat i onda smo spojili ples, turizam i druženje i zabavu. S većinom iz inozemstva dobro se uklopila i manjina plesača iz Hrvatske. Zbog festivala Kizombe u Petrčane i Slavonije došao i Vinkovčanin Tomislav. Kizomba i općenito social dance u Hrvatskoj u zadnjih nekoliko godina raste na popularnosti i ovo je jedan od festivala zbog kojih ljudi izvana pa iz Francuske, evo, dosta ljudi je došlo, pa tako i mi iz Vinkovaca, Slavonije. Iako tako izgleda na prvi pogled, nije se samo po cijele dane plesalo. Imamo cijeli vikend, znači program petak, subotu i nedjelju, tu su uključene radionice, ples na plaži, dnevni parti na bazenu, noćni parti i druženje. Išli smo na pozdrav suncu pa smo zaplesali u gardenu našem na zidinama, smo imali isto parti, tako da stranci vide ta naša lijepa mjesta, ali da im ostane i neki doživljaj da se tamo nešto događalo i da imaju uspomene. Instruktori su uglavnom svi iz Francuske, iz Pariza, tamo je najjača kizomba scena na svijetu, a imamo jako puno Francuza, ali ima i Belgija, Njemačka, a što se tiče Hrvatske imamo pomalo iz svih gradova, Vinkovci, Rijeka, Šibenik, Split, Zadar naravno. Pomoć u organizaciji festivala Ivani je bila i Jelena, isto tako zaljubljenica u kizombu.
Plesala sam prije salsu, prije 5 godina sam počela nešto bačatu i otkrila kizombu negdje prije godinu dana. A ona je nekako posebna, tek kada počneš plesat, počneš uviđaš što je i malo je ovaj, malo je adiktiv, kao kad jedan put imaš taj drive, onda te nekako vuče opet i to. Prekrasna je zato što je bliska je, ali ako si to dozvoliš da budeš blizak i da se onako baš prepustiš tome, onda je prekrasno iskustvo. Prvi put organiziran u Dalmaciji, Kiss Zadar Paradise Festival u Petrčanima je uspio u svakom pogledu, pa se već nešto novih radionica planira. Oduševljeni su nam stranci, hotel je prekrasan, ljubazno osoblje i stvorili smo neku lijepu priču, neku obiteljsku atmosferu gdje se svi grlimo, gdje smo se upoznali i zbližili, tako da sigurno ovo nije zadnje druženje. Već planiramo i neka manja na jesen. Ovo bi očito mogao biti početak jedne lijepe priče, priče koju je započela strast prema kizombi. Ovo je jedna lijepa priča koja je to sad dobila, se ostvarila i nadamo se svake godine da će se širiti. I sad smo već zadali na karti svijeta plesno i definitivno. Tako da smo stvorili jednu priču da nije samo ples, nego jedno kvalitetno druženje, zdravo, bez opijanja, bez nekih ekscesa, nego samo ples i zabava. Ako i vas kizomba privlači, a niste uspjeli doći u Petrčane na festival, priliku za učenje plesa imat ćete i u Zadru na tečaju i organiziranim radionicama, čak i u prirodi. Plesom protiv stresa, zašto ne? Povodom otvaranja nove izložbe u splitskom salonu Galić, predsjednik Hrvatske udruge likovnih umjetnika Split, Vice Tomasović, otkrio nam je program koji čeka sve posjetitelje ovoga izložbenoga prostora, ali i detalje o njegovim novim radovima. Zajedničkim izložbenim programom kulturnih institucija u Zagrebu se obilježava godišnjica smrti jednog od najznačajnijih svjetskih dizajnera Miltona Glazera. Milton Glazer, izložba plakata na otvorenome, otvorena je vani ispred škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Zbog posljedica potresa, umjesto u izložbenom salonu Izidor Kršnjavi, umjetnost je izašla izvan institucija. Ova izložba konkretno Miltona Glazera je veliki projekt, znači između naše škole, botaničke vrta, Muzeja suvremene umjetnosti, Muzeja za umjetnost i obrt, i ovo je u stvari otvaranje kompletnog toga, ajmo reći na neki način, festivala Miltona Glazera kojem obilježavamo godinu dana od njegove smrti i njegovo uopće djelo. A znači tijekom tog izlaganja ispred škole smo jako dobre kritike dobili od lokalnog tu stanovništva, stanara okolo, bivših učenika, prijatelja, kolega. I svima se to jako svidjelo, s obzirom da je ovo dosta jedan frekventni dio trga, a izložba na ovaj način je na taj način tako odmjerena da znači nije ni prevelika ni premala, ta manje nešto za pogledat u prolazu da malo čovjeku osvježi, ajmo reći, šetnju kroz grad. Izložba plakata na otvorenome i izvan okvira sjajan je način da se umjetnost približi široj publici. I mislimo da je to u stvari jedan jako dobar, ajmo reći, dobra strategija približavanja umjetnosti. Ona umjetnost dođe u stvari vama u onom momentu kad ste ju baš spremni primiti, jer imate vremena, čekate tramvaj ili idete popiti kavu. Umjetnički rad Miltona Glazera globalno je poznat, a publici je najpoznatiji njegov ikonički logo I Heart New York. Preko njegovih plakata, od kojih je najpoznatiji plakat za Boba Dylana, koji savršeno pokazuje njegov eklektični ilustrativni pristup radu, a isto tako kroz ove razne izložbe vidjet ćemo i druge aspekte Miltonovog rada, ono kao što su korporativni identiteti, plakati koje je radio za škole itd. Ne bih nikako zanemarila niti njegovu ulogu kao učitelja. Ovdje ne govorim samo o preko 60 godina njegovog rada sa studentima, nego neke vrste duhovnog učitelja svi u nas u struci, kojima je uvijek nastojao pokazati da je dizajn sila koja može promijeniti svijet na bolje i da dizajner treba zapravo biti duboko društveno angažiran. Nakon Zagrebačke škole primijenjene umjetnosti i dizajna, rad Miltona Glazera bit će predstavljen u Muzeju za umjetnost i obrt. 22. rujna uslijedit će otvorenje izložbe vizualnih identiteta. Riječ je u stvari o dizajnu vizualnih identiteta
američkih tvrtki, prvenstveno ja bih rekla njujorških tvrtki. Inače, Milton Glaser bio je veliki ljubitelj Njujorka, oduvijek je živio u Njujorku, rođen je u Njujorku i umro je u Njujorku. Konačnici napravio je I Love New York znak, ali bio je konstantno, znači od početka svog profesionalnog rada uključen u život Njujorka. Znači, radio je veliki broj znakova i logotipa za mnoge njujorške restorane, na primjer. Radio je strašno puno za muzičku industriju koja je djelovala u Njujorku i gotovo da možemo reći da je bio kroničar Njujorka. Recimo, kroz njegov rad zaista se može oslikati ta američka i svakodnevica, ali ovaj glamurozniji dio, ako hoćete, njujorškog života kroz ove velike poznate svjetske restorane, kao što je bio recimo Widow's on the World, to je bio restoran koji se nalazio na vrhu Twinsa, koji je tada i uništen u onom terorističkom napadu. Tijekom rujna i listopada, Glazerova umjetnost naći će svoje mjesto u Muzeju suvremene umjetnosti kroz izložbu plakata i projekciju filma. Naš muzej također je primio donaciju plakata Miltona Glazera, koje je posredovao gospodin Mirko Ilić, a gospodin Krešimir Penavić zapravo također je bio donator. I nama je to također vrlo važno, mi također imamo zbirku dizajna, a Milton Glaser imao je 70. godina u našem muzeju izložbu. Tako da postoji jedna duža veza sa Miltonom Glazerom i Muzejom suvremene umjetnosti. Čelnici kulturnih ustanova iznimno su ponosni što će ugostiti radove ovog eminentnog umjetnika. Imati takvog poznatog, važnog, utjecajnog autora u svojim zbirkama povećava naravno i vrijednost zbirke, ali isto tako daje komparaciju koliko su dobri naši dizajneri, ja bih rekla. Suvremena umjetnost ne može se razvijati samo u nacionalnim okvirima. Suvremena umjetnost uvijek je međunarodna. I tako je koncipirana i zbirka Muzeja suvremene umjetnosti. Uvijek skupljamo naše, ali i strane autore. Kroz tri izložbe domaća publika moći će se upoznati s preko 80 reprodukcija plakata selektiranih iz Glazerovog velikog opusa i s 80 izvornih plakata iz donacije tematski vezanih za škole i fakultete. Unutar izložbe prikazat će se i 100 dizajnerskih minijatura. Hoteljersko, turistička i ugostiteljska škola u Zadru bila je domaćin stručnome skupu učitelja slastičarstva pod nazivom Slatke dijabetes. U fokusu je bilo kako prepoznati dijete dijabetičara te postupak pružanja prve pomoći. Stručni učitelji slastičarstva okupili su se u Zadru kako bi razmijenili ideje i iskustva o pripremi slastica koju mogu konzumirati i djeca s dijabetesom. Ova bolest predstavlja sve veći javnozdravstveni problem, a slastičari su odlučili pomiriti dijabetes i konzumiranje slastica. Pokušali smo spojiti to nespojivo sa spojivim, jel tako? Zato što netko ima povišeni šećer, odnosno glukozu u organizmu, ne znači da se mora odreći sad kolače, ja više nikad neću ništa jesti. Moguće je, i to tako da kako sve više istraživači rade, naravno tu su sada i ovi prirodni zaslađivači, znači imamo i ksilitol, i eritritol, i kokosov šećer, sve ono nešto što je zapravo prihvatljivo za naš organizam i naravno što ima sve manje i manje kemije. Mi smo danas ovdje pozvali i jako nam je čast da će nam sudjelovati ovdje i dr. Milić i gospođa Doris Bajlo, jel predsjednica udruge Cukrići, odnosno djeca oboljela od dijabetesa tipa 2. Oni će malo pričati zapravo kako pomoći, to jest kako prepoznati dijete dijabetičara, odnosno kako pomoći pri hipo i hiperglikemiji, jel tako. Ono što je isto tako bitno za reći da nažalost sve više i više mlade populacije ima dijabetes i nekako za dijabetes je uvijek vrijedi ono slučajno sam ga zapravo otkrio.
a već ono je negdje godinama u organizmu. Jel? Pa tako dobro je da, jasno, isto tako i kolege koje rade sa djecom, odnosno u srednjoj školi, a to je najviše ovaj tineđerski uzrast, da isto tako znaju kako prepoznati i kako pomoći, jer znamo nekad se zna dogoditi da zaista se dijete jednostavno sruši u učionici, znači ne znam, imamo hrvatski, matematiku, povijest, ne znam, njemu dođe zlo, slabo i dijete padne sa stolca. Moramo znati kako reagirati. I slastice je moguće pripremati s alternativnim načinima zaslađivanja koji se sve češće koriste u kuharstvu. Veza djece i slatkiša neraskidiva je. Stoga se na stručnom skupu razgovaralo o svim segmentima dijabetesa u djece te o postupcima pružanja prve pomoći u slučaju hipo ili hiperglikemije. Ono što djeca s dijabetesom, kako se njima kakva prehrana se njima preporuča je ona prehrana koja se preporuča svima. Dakle, i vašem mom djetetu, znači svima, i nama, tako da ta prehrana ne bi trebala biti tabu za nikoga. Ja se nadam da grad Zadar isto tako je svjestan te problematike i da ulaže svoje napore, vjerujem da ulaže svoje napore u to da od malih nogu krećemo sa pravilnom prehranom. Bolest koja je nekada predstavljala visoki rizik od prerane smrti danas se uspješno liječi, što malim dijabetičarima omogućuje mirno i bezbrižno djetinjstvo. Uz malo pažnje, dijabetes nije bolest već način života, a zdravi zaslađivači donose i život uz uživanje u slasticama. U ugostiteljskoj školi već imaju i dio za ciljane skupine, ljude koji boluju od nekih bolesti koje zahtijevaju određeni način prehrane, poput dijabetesa, celijakije ili kardiovaskularnih bolesti. U Splitu se odvija projekt Epidemiologija hipertenzije u Hrvatskoj. Kako bi provjerili njihovo opće stanje, liječnici obiteljske medicine su slučajnim odabirom pozvali građane na ispitivanje u prostorijama mjesnog odbora Sveti Kajo. Rezultati ispitivanja usporedit će se sa onima od prije 15 godina. Detaljna analiza krvi, mjerenje brakijalnog arterijskog tlaka, analiza urina, mjerenje visine i metabolička vaga, mjerenje centralnog tlaka, ultrazvučni pregled štitnjače, endotelna funkcija, pretrage su na kojima je sudjelovalo više od 150 osoba s područja Splitsko-dalmatinske županije u organizaciji Udruge Zdravi dan, Hrvatskog društva za hipertenziju, Hrvatske zaklade za znanost te Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije. Nažalost, nismo sve zainteresirani mogli primiti jer smo limitirani s vremenom, ali evo, akademik je oduševljen kako su naši sugrađani grada Splita, Muča, Klisa odreagirali, tako da planiramo svakako akciju ponoviti u Solinu, ali radit ćemo i u Sinju i u Trogiru, s obzirom da svoje članove imamo i u tim gradovima, oni će se pobrini da sve bude dobro organizirano. Pretrage su se obavljale u ordinaciji obiteljske medicine i prostorijama mjesnog odbora Sveti Kajo. Zahvaljujem se kolegama što su podržali ovaj skup Epidemiologija hipertenzije u Hrvatskoj. Također hvala i pacijentima što su se odazvali u velikom broju. Koliko je ovo važno zapravo ovako otkrivanje, provjera? Hoćete li ovo i češće raditi? Pa ja se nadam da svakako je važno jer hipertenzija je jedan od osnovnih faktora kardiovaskularnog rizika. Što je ono sve što se ovdje zapravo u vašoj ordinaciji trenutno sad provodi? Znači, laboratorijske pretrage, urin, krv, disfunkcija endotelnih stanica, EKG i ultrazvuk štitnjače. Evo ovdje vam provjeravamo 24-satnu mokraću, tu se prate proteini u mokrači da se vidi kakva je bubrežna funkcija, vadimo kompletnu krv, svašta nešto, jeli? Mjerimo centralni tlak, periferni tlak, radimo metaboličku vagu, tako da ljudi dobiju uvid u sastav svoga tijela što se tiče mišićne mase, masnog tkiva. Zatim radimo endotelnu funkciju, što mislim da se nigdje ljudi rijetko kad mogu to napraviti, EKG i ultrazvuk štitnjače. Znači, u sat vremena sve to napravimo i ljudi budu zadovoljni. Evo, stvarno, jučer su svi bili zadovoljni, uru i
uru i 15 su čekali da sve to naprave. Akcija je ovo od velike važnosti zbog praćenja i prevencije kroničnih nezaraznih bolesti, što je fokus djelovanja udruge Zdravi dan. Da, to je ono što je u biti cilj udruge Zdravi dan, zbog čega smo mi, skupina volontera, se odlučili za osnivanje udruge, unapređenje kvalitete življenja i na vrijeme otkriti kronične nezarazne bolesti, jer u akcijama koje ste već pratili, koje smo radili, imali smo među mladom populacijom, radno aktivnom, novo otkrivenih i dijabetičara, hipertoničara, čak se u pozadini nekih takvih dijagnoza krila i maligna bolest, ti ljudi su zbrinuti. Tako evo, recimo da smo sad do trećeg mjeseca sigurno 2-3 života spasili ovim akcijama, tako da evo, stvarno je velika dobrobit od ovoga. Ovo je akcija u kojoj ona je prije svega okrenuta našim građanima, susjedima, prijateljima na ranom otkrivanju bolesti iz nekoliko organskih sustava. A ono što je druga dimenzija ove akcije je javno-zdravstvena dimenzija. S jedne strane, pokazati zdravstvenom sustavu da se sa puno volje i sa malo novaca mogu organizirati izvanredne preventivne akcije. Jučer smo za 4 sata pregledali sistematski na 4 organska sustava, 66 ljudi, danas ćemo 88. To je poruka zdravstvenom sustavu da se može. A druga poruka je građanima, osiguranicima, bolesnicima, da o svome zdravlju, ako ne brinu sami, nijedan sustav ih ne može podržati. I da u stvari javiti se dok ste zdravi, ne dok ste zdravi, dok se dobro osjećate, da biste vidjeli koliko ste zdravi, je puno važnije, puno više koristi donosi nego sačekate bolest pa onda se nje rješavati. Na ovaj način, nakon provedenih akcija u svim županijama Republike Hrvatske, dobit će se uvid u stanje populacije. Mi je zovemo tih ubojica, koja je veliki problem, svi znaju sve o njoj, svi o njoj sve pričaju, a mi se s njom borimo sa nedovoljno uspjeha. I treće, dobit ćemo u svim podacima koje pokupimo vrlo važne informacije, vrlo važne poruke u kome smjeru treba naš zdravstveni sustav ići na području de facto skoro cijele internističke patologije kod populacije, znači kod srčanih bolesti, kod stanja krvnih žila, kod bubrežnih bolesti, kod bolesti štitnjače. I ono što zbilja s ponosom mogu reći, da u cijeloj Hrvatskoj, gdje god smo došli sa velikim oduševljenjem i sa velikom i dobrom atmosferom, sve ovo radimo, tako da ostvari to nekako veselje koje osjetimo i mi i naši ispitanici nas zajedno ponese, pa tako ponošenje želimo da se događa i u cijelom zdravstvenom sustavu. Sveobuhvatno istraživanje koje se provodi u Hrvatskoj traje već skoro 20 godina. Usporedit ćemo rezultate o učestalosti hipertenzije, pretilosti, kronične bubrežne bolesti i svega onoga drugoga zapravo čega ljudi danas najčešće umiru. I što mislite, kakvi će rezultati otprilike biti? Vaša neka procjena? A sada, ja sam negdje na granici između pesimista i optimista. Mislim da su se neke stvari popravile, da se popravio broj ljudi koji uzimaju lijekove, da se ipak popravio broj ljudi koji imaju kontrolu tlaka, ali nažalost učestalost hipertenzije, povišenog krvnog tlaka je u porastu. Dakle, to je sigurno i to će naši podaci pokazati. To je, već neke naznake imamo, to je posljedica nezdravog načina života koji nismo uspjeli promijeniti, stresa, u zadnje vrijeme tome kumovalo i manje kretanje zbog korone, dakle sve skupa se zbraja. Nova akcija trebala bi se održati ove jeseni, o čemu će pravovremeno obavijestiti udruga Zdravi dan. Poštovani gledatelji, današnji ljetni džir došao je do samoga kraja. Vidimo se sutra, u isto vrijeme i na istome mjestu, ali s novim pričama i novim događanjima. Želim vam ugodan ostatak večeri.